prekrasnom domu kulture koji ste uredili, koji je zaista u novom ruhu i mislim da je ovo veliko bogatstvo za sva događanja koja ćete imati u Bjelovaru, u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji i osjećamo se zaista kao uvijek vrlo ugodno i dobro. Danas su već izgovorene u onome što je sažeo župan, što je rekla predsjednica županijske skupštine, ali velikim dijelom i predsjednik zajednice hrvatskih županija. Ja bih samo dodao nekoliko tema koje mi se čine važnima. Prvo je da smo u proteklih nekoliko godina, kada imamo zajedničku odgovornost upravljanja Hrvatskom i to na više razina, nacionalnoj, županijskoj, gradskoj i općinskoj, ostvarili zaista jednu sinergiju, razumijevanje, dijalog sa svim krajevima Hrvatske, prepoznali značaj županija odmah na početku mandata, uspostavili jedan sustavan, sadržajan dijalog, redovitu komunikaciju, potpunu otvorenost svih resora, ministrica, ministara koji su dostupni hrvatskim županicama i županima i koji zajednički rješavaju one probleme koje su svojstveni pojedinim dijelovima Hrvatske. To su bile dvije temeljne poruke kada smo počeli ovaj dijalog i kada smo mi kao vlada razumjeli da vam trebamo dati više alata, više poluga da ostvarujete svoje političke programe i ciljeve i zato smo i učinili onaj napor sa izmjenama zakona o financiranju lokalne i regionalne samouprave koji je omogućio puno veće prihode svim jedinicama nego što je to bilo prije, osobito onima koje su manje razvijene. Tu je recimo Bjelovarsko-bilogorska županija praktički za 95% dobila više prihoda nego što je to bilo ranije. Kada dobijete 95% više sredstava, onda ste vi jači akter da realizirate svoje programe i prioritete nego prije. Dinamika financiranja projekata iz europskih sredstava se ubrzava u ovom desetljeću koja promijeni desetljeće u kojem zaokružujemo sve ono što nam je bitno kroz nacionalnu razvojnu strategiju, kroz regionalni razvoj, a to je da uz višegodišnji financijski okvir, ovaj aktualni koji još uvijek koristimo, uz idući koji će se uskoro početi koristiti, imamo instrument nacionalnog plana oporavka i otpornosti, dakle dodatna sredstva za pojedine sektore gdje ćete moći koristiti bespovratne novce za ono što je vama bitno i znam da radite na nizu projekata i nizu konkretnih aktivnosti sa resorima i očekujete naravno da se kroz natječaje koje se raspisuju ti projekti i financiraju. Na taj način ćemo ostvariti najbitniju svrhu i našeg regionalnog ustroja, to su županije koje su ključna politička, predstavnička i izvršna operativna poluga realiziranja tih projekata. I tu je vlada i prijatelj partner. Kad kažem partner, partner zato što smo u smislu političke odgovornosti prema građanima u istom procesu. Na istom smo brodu, upravljamo Hrvatsko na najbolji mogući način i na najveću korist i dobrobit građana. Drugo, smo prijatelji. Prijateljstvo primjerice u ovoj situaciji koju je provocirao župan, a to je ova situacija sa otplatama kredita za bolnicu, gdje ste se angažirali vi, angažirali su se i zastupnici, bili amandman, zastupnika Tobir Gelja, razumijevanje ministra zdravstva, ministra financija i cijele vlade i mi ovu lijepu bolnicu koju ste izgradili, za koju će vam mi pomoći da otplaćujete rate kredita, sad moramo dodatno opremiti. Zato smo imali raspravu da dio, naravno, medicinske opreme koja trenutno postoji u vašoj paviljonskoj bolnici prenesete, dio će vam pomoći ministarstvo zdravstva kroz redovno financiranje županijskih bolnica, a ovo ostalo ćemo morati rješavati ili kroz neke druge izvore financiranja i kroz nova zaduživanja, ali koje onda opet sukladno zakonu vi možete pratiti. Dakle, imate još jedan prostor. Drugi kapitalni projekt na kojeg se želimo osvrnuti je naravno brza cesta, dakle cesta Vrbovac, Bjelovar, Ljubitica, skroz do Terezinog polja, koja je prevažna za ovu županiju, plus Požeško-slavonsku, vi ste jedina naša županija koja graniči samo sa drugim županijama, graniči s jednom drugom zemljom. I zato je posebno važno da ono što često znamo reći
i u Požegi, a još češće i u Virovitici, ovdje je župan Virovitičko-podravski, da moramo tu riblju kost kroz Slavoniju napraviti do grada. I gospodarski, prometno, infrastrukturno, povezati vas sve zajedno, koliko ja znam, ovdje je nešto manje od 60 km od Bjelovara praktički pa do Virovitice, odnosno do Terezinog polja. I tih 60 km, prvo ova dionica koja će se izgraditi od Farkaševca do Bjelovara mora biti završena. I to ja mislim jednu godinu dana prije kraja vašeg mandata župana, tako da možete reći, evo, tu nam je gradonačelnik, to neće škoditi da se ta brza cesta zatvori i onda moramo naći ovo financiranje do Virovitice i na taj način integrirati ove dvije županije s ustavom brzih cesta u mrežu cestovne Republike Hrvatske i dići sasvim, na sasvim novu razinu kvalitetu života svih vas. Novi veliki razvojni sporazum koji koordinira ministrica Tramišak, koji smo, kao što znate, nakon niza razgovora dogovorili za sjever Hrvatske, sporazum koji je bio potpisan krajem prošle godine u Varaždinu i koji treba omogućiti prioritetno realiziranje projekata za sve sjeverne županije, naravno po uzoru projekta Slavonija koji smo vidjeli ovaj nekadan osjet koji smo bili sa županom Manušićem je znatno revitalizirao cijelu Slavoniju, a Osječko-baranjska županija je naravno lokomotiva i pokretač i kao najveći, kao gospodarski najsnažniji. Vlade, pa nadam se da ćemo imati još ljepše i bolje uvjete za naše djelovanje. Naravno da ovo veliko priznanje obvezuje i nas da nastavimo sa našim radom, da doprinosimo razvoju evo, civilnog društva, humanitarnog poziva koje je kao tako stavljeno pred nas i da stvaramo i mi još bolje uvjete za ovu županiju.